Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj, saznaćete u narednim minutama. Bolje ikakvo cjepivo u ramenu nego nikakvo, ukratko bi se moglo sažeti raspoloženje većine pučanstva sredinom ožujka u Mađarskoj. Obilježili smo ovih dana i godišnjicu prvoga uvođenja izvanrednih epidemioloških mjera, a od 8. ožujka opet su uvedene dvotjedne postrožene epidemiološke mjere jer se broj oboljelih stalno povećava. Kod nas je dostupno više vrsta cjepiva, a o načinu i prednostima kod cijepljenja brinu se nadležne službe i kućni liječnici, koji određuju tko će koje dobiti prema skupini u koju je uvršten. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Po jeziku dok te bude i glavom će tebe biti. U povodu jedne tužne godišnjice naslov je tjednog komentara iz pera Stipana Balatinca. Srednjoškolska narodnosna stipendija trenutno mjesečno iznosi 30.000 forinti, a isplaćuje se u trajanju od 20 mjeseci tijekom dvije posljednje srednjoškolske godine. Predstavljamo vam Krležine i Hošigove srednjoškolske narodnosne stipendiste. Vrijeme korizme je i vrijeme priprave za Uskrs, a santovački Hrvati okupljaju se na tradicionalnom križnom putu, kao i Hrvati u cijeloj Bačkoj. Odlukom predsjednika Hrvatske samouprave Bačko-Kišunske županije prihvaćen je proračun s prihodima i rashodima od 2.602.282 forinte. Odlukom predsjednika prihvaćen je i plan rada samouprave za 2021. godinu koji će se ostvariti u skladu s epidemiološkim mjerama. Da bi pokrenuli mlade na razmišljanje o tradicijskoj kulturi, Hrvatska matica iseljenika pokrenula je natječaj projekt pod nazivom Što mi znači, koji se bavi odnosom mladih upravo prema tradicijskoj kulturi svoga naroda. Natjecanju se odazvao i učenik 8. razreda Hrvatske škole Miroslava Krleže Mirko Ivanković iz Katolja. U Koljnofu je obnovljen Nakovićev grob, a gradičanski Hrvati, pogotovo prijatelji iz Koljnofa i Buševca, i dalje sakupljaju donacije za potresom stradala područja u Republici Hrvatskoj. U sakupljanju donacija ističu se i gradičanski folkloraši i pjevači, zajedno u akciji Notama zajedno od srca srcu. Na svetoj misi na mađarskom jeziku u župnoj crkvi Velike Gospe u Novoj Pešti prisustovali su i budimpeštanski hrvatski vjernici. Misu je prikazao pater Sebastian Benvin, modoser i pripadnik reda Verbita. Potom je u samostanu časnik sestara održana duhovna obnova. Kako nas je izvijestila predsjednica Hrvatske samouprave Šumarske županije Jelica Čende, na računu samouprave do sada je prikupljeno za stradala područja u potresu u Sisačko-moslavačkoj županiji 5.338.904 forinte. Hrvatska državna samouprava objavila je nagradni likovni natječaj za djecu vrtićke dobi i učenike osnovnih i srednjih škola u Mađarskoj na temu Otvaram škrinjicu i darujem ti. U pomorskim hrvatskim školskim ustanovama njegovanje hrvatske kulture omogućeno je i za vrijeme pandemije, čemu doprinose i tamburaške radionice koji su dio izvanrednih aktivnosti, a i podmladak tamburaša iz Kaniže redovito održava probe u prostorijama Hrvatske samouprave. U samboterskoj školi Mate Mešić Miloradić održan je samboterski dan ružičastih majica pod geslom Stop nasilju, okreni se prijateljstvu. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica, pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica, slijedite i našu video platformu TV Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi Hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskog glasnika.